Naravno, blaženo očišćenje, svetno prošćenje i božanstveno osjećenje u životvornom pomazanju. Ti si sada blagoizvolio da nanovo rodiš vodom i duhom sluštinu, tvoju dariju i da je oslobodiš od svih grehova voljnih i nevoljnih i naslijeđenih. Ti sam gospodaru, milosrdni srce je daru i pečat dara svetoga i svemoćnoga i obožavnoga duha Tvoga i pričešće svetoga tijela i časne krvi Hrista Tvoga. Sačuvaj u tom osvećenju, učvrsti u pravoslavnoj vjeri, izbavi od nečastljivog i svih zamki njegovih i spasenosti i strahom tu i sačuvaj čistoti i pravdi dušu njenu, da bi u svakom dijelu i riječi ugađala tebi i poslala razlica i čerka carstva Tvoga nebeskog, jesi čula Darija. Ako sada primiš reča dara Duha Svetoga, ti da kažeš amin. Ajde, daj mi ovdje da te pomože, neča dara, duho svetoga, daj mi ovdje neča dara i na veću. Tako zlato moje, Darija, prava si ti Darija, daj mi ručicu sad, tako neča dara, tako. Viš kako miše zlato moje, neča dara, duha svetoga, neča dara, duha svetoga, daj. Jako svijat jesi Bože naši, svijati počivajši. Evo, krstići dobila si krstići. Krstići dobila si krstići. Jako svijat jesi Bože naši, svijati počivajši. Ne znam da se vam nema. Ozovi si krstići.